Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, dobra večer. Gledate ZIP. Priča s GUP-om ide dalje. Zagrebački HDZ-ovci uz pomoć čak 10 stručnjaka iz raznih područja češljaju Bandićevih 70-ak amandmana koje je uputio na prijedlog GUP-a. Predsjedništvo gradskog odbora te stranke u Zagrebu, i to u proširenom sastavu, sastaje se sutra u 10 sati, ne bi li vidjeli što je s potencijalno spornim amandmanima. Radi se prvenstveno o prenamjenama zelenih površina koje u ponedjeljak na nastavku sjednice sigurno neće podržati. Što će pak to značiti za dobru suradnju nacionalno-zagrebačkih koalicijskih partnera, vidjet ćemo. Sada prelazimo na ostale vijesti. Ustavni sud rekao je svoje. Istospolni parovi smiju udomljavati djecu. U suprotnom bi se, kaže, radilo diskriminacija koja je ustavno-pravno neprihvatljiva. Očekivano, odluku su pozdravile brojne udruge i stranke liberalnih svjetonazora, dok su one konzervativnije izrazile svoje nezadovoljstvo. Ustavni sud odlučio je da istospolni parovi imaju pravo biti udomitelji pod istim pravima kao i svi ostali. Takav zaključak sud je donio razmatrajući prijedloge za ocjenom ustavnosti tri članka Zakona o udomiteljstvu, za koje je niz stranaka, udruga i pojedinaca ustvrdilo da diskriminiraju istospolne parove, te su tražili njihovo ukidanje. Zakon o udomiteljstvu u dijelu u kojem su prešućeni istospolne parovi proizvodi generalne diskriminacijske učinke prema toj društvenoj skupini, dakle osoba koje žive u životnim i neformalnim životnim partnerstvima. Osim stranaka i udruga, ukidanje tri sporna članka zakona zatražili su i životni partneri Ivo Šegota i Mladen Kožić, kojima je Zagrebački centar za socijalnu skrb sredinom siječnja ponovno odbacio zahtjev za obavljanje udomiteljstva. Centar je pritom zanemario stav Upravnog suda iznesen u obvezujućoj presudi iz prosinca 2019. Odluke Ustavnog suda su obvezatne i mora ih poštivati svaka pravna i fizička osoba, a vlada osigurava provedbu odluka Ustavnog suda. To znači da će ovaj par, njemu će se morati omogućiti da pod istim uvjetima sudjeluje u postupku udomiteljstva, što znači da ih se ne smije isključiti zašto što su istospolne orijentacije. Ustavni sud nije prihvatio prijedloge za ukidanjem osporavanih zakonskih članaka, međutim utvrdio je da osporene zakonske odredbe iz kojih je izostavljena određena društvena skupina proizvode generalne diskriminatorne učinke prema istospolno orijentiranim osobama koje žive u životnim i neformalnim životnim partnerstvima, što je ustavno-pravno neprihvatljivo. LGBT udruga Dugine obitelji ocijenila je kako je odluka pozitivan iskorak prema ravnopravnosti i jednakosti za sve građane, neovisno o njihovoj seksualnoj orijentaciji, dok u udruzi U ime obitelji misle da je Ustavni sud prekoračio svoje ovlasti. Novi ministar zdravstva Vili Beroš čini se baš i nije zainteresiran za udovoljavanje štrajkašima iz Zagreba, ali i općenito djelatnicima sanitetskog prijevoza. Nezadovoljstvo raste, a štrajk ide dalje. Zagrebačkim radnicima saniteta, uz brojne građane i brojne udruge koje brinu o starim ili teško bolesnim osobama, solidarnost iskazuju i kolege iz sanitetskog prijevoza iz Karlovca, Knina i Šibenika. Što je o svemu rekao ministar zdravstva, pogledajmo u prilogu. Nastavni zavod za hitnu medicinu u Zagrebu od suda je zatražio zabranu štrajka s obzirom da prema Zakonu o zdravstvenoj zaštiti štrajk nije moguće organizirati u zavodima za hitnu medicinu. Moguću zabranu štrajka sanitetskog prijevoza u Zagrebu komentirao je ministar zdravstva. Mislim da danas neće biti, ne znamo dakle je ta informacija, mislim da će u ponedjeljak sud izreći svoj pravorijek i vidit ćemo koje je njihovo mišljenje. U svakom slučaju moja ponuda postoji pa ćemo razgovarati o tome. Radnici sanitetskog prijevoza nezadovoljni su svojim plaćama i traže povećanje koeficijenata, odnosno traže izjednačavanje s timovima hitne pomoći, što bi značilo oko 1500 kuna veću plaću. Vozač u sanitetu ima između 4500 i 5500 kuna, a tehničar između 5000 i 6000 kuna. U utorak su u ministarstvu pregovarali satima, no bez dogovora. Ne bježimo od tog problema, rekao sam da su njihova traženja dijelom utemeljena i da treba razgovarati i naći rješenje. Mislim da štrajk nije najbolja opcija, njihov je to odabir, ono što smo mi napravili, organizirali se i zaštitili pacijente, što ćemo raditi u buduće, ali u konačnici u ponedjeljak, ne danas, sud će donijeti svoj pravorijek pa ćemo vidjeti sljedeće korake.
Neke županije i gradovi, odnosno domovi zdravlja, riješili su tu problematiku sistematizacijom radnih mjesta ili na neki drugi način. Pa tako radnici saniteta u Splitu, Rijeci, Istarskoj ili Zagrebačkoj županiji imaju iste koeficijente kao i oni u hitnoj pomoći. No ministar smatra da se ne radi o istom poslu, premda sanitetske službe često obavljaju posao kolega iz hitne službe. Jer je izvjesno da se oni bavi prevozom bolesnika, ali ne u istim okolnostima kao vozači hitne pomoći. Mislim da je to manje više svima jasno i na tom tragu smo razgovarali i ranije, oni su toga svjesni, s time su se usuglasili i isto je stanje i sada, dakle isto promišljeni. Ipak nisu posve jednake okolnosti vozača hitne i vozača saniteta. Štrajk ipak ide dalje, a zagrebačkim radnicima saniteta, uz građane i brojne udruge koje se brinu o starim ili teško bolesnim osobama, solidarnost iskazuju i kolege iz sanitetskog prijevoza iz Karlovca, Knina i Šibenika. Iako su svima od reda, osobito političarima u vrijeme raznih kampanja, usta puna ženskih prava i jednakosti žena i muškaraca, često se pokazuje da to baš i nije tako. Žene u znanosti, tehnologiji, inženjerstvu ili matematici nisu rijetkost, no ni danas nisu brojčano ravnopravne muškarcima. Da bi se situacija popravila, a djevojčice, djevojke i mlade žene okrenule u tom smjeru, tu je projekt Gender for STEM. O čemu se radi, reći će nam koordinatorica projekta, gospođa Iva Matasić, koju pozdravljam u studiju. Gospođa Matasić, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Kako je započela ideja projekta Gender for STEM i koji su mu glavni ciljevi? Hvala na pitanju. Gender for STEM kao inicijativa započeo zapravo kao ideja 2013. godine u sklopu ideje Europske komisije Grand Coalition for Digital Jobs. A jučer je u suradnji sa Institutom Ruđer Bošković završna konferencija bila na temu Gender for STEM i ideja glavnog projekta bila je da se okupe partneri iz 5 zemalja, dakle Luksemburg, Nizozemska, Rumunjska, Italija i Hrvatska, sa idejom da se na jednom mjestu na web platformi integriraju sadržaj koji će olakšati od nastavnika do svih ostalih ljudi koji su vezani uz STEM područje sadržaje za pripremu i za bolje pristupanje djevojčicama u STEM. Što se sve u projektu radilo? U projektu su partneri se povezali sa institutima i na taj način su zapravo stvorili expert committee, dakle jako puno stručnjaka koji su sa svojim iskustvom doprinijeli što je to potrebno i na koji način regulirati stvari u STEM-u, pogotovo sa aspekta dakle, da ne razmišljamo samo da se u vrijeme fakulteta STEM, na primjer, kao područje više dešava kod dječaka nego kod djevojčica, nego zapravo od nekako osnovne škole da stvari kreću u tom smjeru. Zbog čega je važno povezivanje javnog sektora, znanosti i poduzetništva? Evo, konkretno kroz ovaj projekt vidjelo se koliko je to neophodno, jer taj projekt je zapravo na lijep način pokazao kako Triple Helix funkcionira. Dakle, da u trenutku kada imate s jedne strane institut, s druge strane obrazovne institucije, javni sektor, isto tako poduzetništvo, vidimo na primjer, evo idemo sa primjerom Hrvatske. Mi smo svijetli primjer u odnosu prema stvarima koje se dešavaju u Europskoj uniji, jer imamo, na primjer, 48% žena u znanosti, dok primjerice u Europi je to 41%. I jedan od tih razloga je, na primjer, što smo imali prije firme poput Plive i sličnih kompanija koje su nam na neki način određivale da su žene završavale u dijelu farmacije. Zašto se žene, sad ste rekli, više u Europskoj uniji zapravo, odnosno manje, odlučuju na to područje? Pa najviše se zapravo žene odlučuju za to područje jer im je interesantno i zapravo im omogućava da imaju na neki način drugačiji pristup projektima. Spomenuli ste razlike u Hrvatskoj u odnosu na Europsku uniju. A što je s razlikama Hrvatske u odnosu na svijet ili Europske unije na svijet? Kakvo je stanje recimo u Australiji? Australska ambasada i sve ono što smo vidjeli kroz različite projekte ima najbolji pristup zbog toga što daje primjer žena koje nisu samo znanstveni, nego su isto tako i vezane uz poduzetništvo. Dakle, da bismo uopće dolazili do određenih rezultata, moramo imati poduzetništvo koje omogućava kada se neki projekt započne da odmah on bude istovremeno i komercijalan na tržištu. A svijet, kakva je situacija u svijetu? Pa možemo reći zapravo da je tu Australija napravila iskorak jer su potaknuli puno projekata sa STEM-om i sa ženama u poduzetništvu. Isto tako je u Americi. A Europska komisija je svjesna da su to elementi koji su poprilično, možemo reći, potrebni za popravak i u tom trenutku su puno više počeli poticati projekte koji se vežu uz žene u
A kakva je situacija u Hrvatskoj što se tiče STEM-a koji je povezan sa poduzetništvom? Što se tiče STEM-a u poduzetništvu, mislim da ima jako puno dobrih projekata i inicijativa i ono što bih eventualno istaknula je da je kroz ovaj projekt Institut Ruđer Bošković napravio jedan jako dobar primjer kako se od strane instituta sam projekt može pokrenuti. Ja bih tu nazvala zapravo dok god se svi zajedno ne okupimo na jednom mjestu i krenemo raditi zajedno projekte, biti će jako teško doći do konkretnih rezultata, ali mislim da smo sada na tom tragu jer, na primjer, ovaj projekt je bio pokazatelj da tek kada se svi stakeholderi, odnosno sudionici uključuju, tek onda imamo konkretne rezultate. Koja je vizija projekta nakon završetka? Vizija projekta je da svatko od nas partnera na neki način sudjeluje u regijama u kojima se nalazi. Ovdje možemo dakle govoriti i ovu našu regiju koja bi se mogla recimo obuhvatiti, ako ne gledamo samo Hrvatsku, nego i okolne zemlje, pa skoro do 20 miliona dakle, ljudi, gdje bismo na neki način željeli vidjeti kroz 10 godina koliko će se stvari mijenjati, na koji način će se mijenjati i ideja je da se kroz jedno mjesto poput ove platforme koja je napravljena unaprijeđuju stvari u STEM području. I što biste za kraj poručili djevojčicama i djevojkama? Pa zapravo bih poručila da smo svi jednaki. Ja nikad ne bih voljela reći da ti stereotipi postoje, pogotovo ja u Hrvatskoj ih osobno nisam nikada susrela i ono što zapravo vidim je da moramo raditi na razmjeni znanja. Iako mi možemo smatrati da smo idealni u onome što radimo, te kad radimo usporedbe sa drugim zemljama možemo od njih uzeti ono što je dobro i isto tako podijeliti s njima neke svoje dobre stvari. Sretno s projektom. Hvala vama. Hvala vam na gostovanju, a mi idemo sa drugim vijestima. Hvala lijepo. 279. Toliko nekretnina ima upisano u imovinskoj kartici SDP-ov načelnik općine Kalnik, koja se nalazi u blizini Varaždina. Osim što načelnik Mladen Kešer ima toliko nekretnina za koje tvrdi da su nasljedstvo, kako pišu tamošnji lokalni mediji, dotični često proziva lokalnu policiju. I to za rad. Naime, smatraju da nije u redu što policija u njegovoj općini uzima vozačke pijanim vozačima. Što o tome kažu Zagrepčani, pogledajte. Njegovo obrazloženje da to sve uštedio. On je uštedio ovako. Ovako, ajde snimi, ovako je uštedio. E, fino. Veli da je to sve naslijedio. Kako se naslijedi 300 nekretnina? Kad se naslijedi, to su ti nekretnine, možda su neke male parcelice. Pa dobro, da je recimo, čak i da je 15 kuća, pa i to treba, mislim, 20. Da. Deski, to je sve haltiga. Vjerojatno svoga rada nije mogao naslijediti. Neko... Tako bar kaže. Tako kaže, da. Vjerojatno zna se šta. Dobro, ali čekamo da nije kriminal, nego da naslijedio. To su morali biti neke ozbiljne ono, dinastija, mislim, sa 279 nekretnina. Da, mislim. To je vjerojatno 200 godina unazad, da. Pa, blago njemu. Ja nemam, nažalost. Kako će doći do količine? 279 kuća, livada, pokretnina, neke se... Pa, skupio čovjek cijeli život. Bio marljiv, da? Da. Dobra brojka i ja bi isto. Hvala. Kako se dođe do 279 nekretnina? Brzo je. Pa, ja mislim da je moguće. Čovjek je prirodno bogat. Vani je normalno da se ljudi koji imaju, koji su imućni, da se bave politikom. Jel? Koji su prirodno bogati. A kod nas je obrnuta situacija. Idete u politiku da bi zgrabili, ukrali... Zanimljivo. Drži vodu, ali brojka 279. A gledajte, pretpostavljam da je naslijedio pola. Pa to pola Hrvatske onda ima. Da, ne znam. Možda ima neko malo znači, selo. Znači, po vama je bilo dobro da su svi u startu bogati pa ne bi hrali. I da se bave onda politikom, tako je van. Evo, kad pogledate engleski parlament, njih 80% ima titul sir, odnosno sir, i prirodno su bogati. Bave se politikom. I s tim je bio onda bio rizik za korupciju manje, hoćeš da reći? Apsolutno. Jer kod nas se idu ljudi baviti politikom da bi ukrali i da bi nešto stekli u 2-3 godine. Imam 27 nekretnina, zemljišta, tako da... Dobro, 279. Ha, dečko rado, tata mu je rado bilo vredan i... To su posebni, onda su to, zapravo mi njih trebamo kao uzor onda gledati. Pa, vjerojatno da. Situacija u pedijatriji na razini primarne zdravstvene zaštite doista je zabrinjavajuća. Od 250 timova u cijeloj Hrvatskoj, 20 ordinacija uopće nema pedijatre. Dobna struktura liječnika također stvara problem, jer ih sve manje odabire specijalizaciju iz pedijatrije. O svim aktualnim problemima, ali i nekim pozitivnim inovacijama, popričali smo s jednim od najtraženijih pedijatara, doktorom Jovančevićem.
Prosječna dob liječnika pedijatra u Hrvatskoj je 50 godina. Matematički gledano na vrijeme se može izračunati dobna struktura, no nažalost mjere se ne provode zbog nedostatnog ulaganja u zdravstvo. Imaš dobnu strukturu, ti možeš izračunati koliko ljudi će ići u nekakvu mirovinu ako dožive određenu dob. Pa onda smo isto tako napravili projekcije koliko ljudi prijevremeno ipak otiđe izvan sustava zbog bolesti ili umre. Međutim, nekako ti argumenti nisu naišli na zadovoljavajuću potporu i sad smo zapravo u jednom vakumu gdje će biti jako teška situacija. Sve manje liječnika odabire specijalizaciju iz pedijatrije i to zbog njene složenosti, što za posljedicu ima sve manji broj pedijatara. Tu imate i neurologije i metabolizma i genetike, svih zapravo područja, to je jedna sinteza na vrlo jednom dinamičnom i vulnerabilnom, ja bih rekao, sustavu koji zapravo predstavlja to dijete. Drugo, pedijatrija, ako gledate po nekakvim rangiranjima, je, ajmo reći, najmanje lukrativna djelatnost. Dakle, nekako najmanje se cijeni na nekakvom tržištu rada. Za idealan rad i smanjenje opterećenosti rada samih pedijatrijskih ordinacija potreban je dvostruko veći broj pedijatara kako bi brojka dnevnih pregleda bila do 40 pregledane djece po liječniku. To se čini ovako kao jedan veliki trošak, ali zapravo struka vrlo jasno pokazuje da što imaš veći broj pacijenata u skrbi, zapravo ti trošiš po glavi, trošiš puno više sredstava. Naprosto tako je situacija. Druga stvar, neminovno je razina nekakve zdravstvene skrbi tada nešto niža. Naprosto nemaš dovoljno vremena posvetiti se svemu što bi trebalo, pogotovo u području nekakve prevencije. A to sve skupa onda ima svoju cijenu i kad bi se to sve skupa zbrojilo i oduzelo, praktički ja mislim da bi država jako puno uštedila da ima veći broj pedijatara. No nije ni sve tako crno. Dr. Jovančević autor je jednog zgodnog programskog rješenja za komunikaciju pedijatra s roditeljima malih pacijenata i to izvan radnog vremena ordinacije. Riječ je o Little Dot platformi, dakle to je jedan vrlo složeni sustav koji s jedne strane pruža informacije roditelju, djeluje zdravstveno prosvjetiteljski, dakle platforma koja donosi članke, video zapise koji su u skladu sa trenutnim stajalištima struke. Drugi segment ove aplikacije je mogućnost komunikacije pedijatra s roditeljem bez nepotrebnog dolaska u ordinaciju, pogotovo u sezoni gripe. Kolegica jučer mi kaže 101 ga je pregledala. Jel? Znači tu zapravo čak i ulazak u ordinaciju zbog nečega što je banalno, nekako pitanje vezano za njegu, prehranu itd. može biti rizično. A drugo, roditelj danas želi sada i ovoga trenutka želi informaciju. Znači, ako nije radno vrijeme ordinacije ili bolnice, on želi stupiti u kontakt sa tim stručnjakom i ta platforma, ta mobilna aplikacija zapravo mu to omogućava. Nadamo se da će u budućnosti biti više onih koji će izabrati postati pedijatar, kao i da će se cjelokupna liječnička struka više cijeniti. Aktivisti Greenpeace-a izložili su ledenu skulpturu ispred zgrade Nacionalne sveučilišne knjižnice, središnje mjesto hrvatskog presjedanja Vijećem Europske unije. Dio je to međunarodne kampanje za zaštitu oceana, koja se odvija u 20 zemalja diljem svijeta, a kojom se traži globalni sporazum o svjetskim morima. Klimatske promjene, plastika, eksploatacija nafte i plina, sve su to prijetnje kojima su izloženi oceani i mora, među kojima je i naš Jadran. O njihovoj zaštiti raspravljat će se u New Yorku na sjednici UN-a. Ovo je povijesni trenutak zato što se prvi puta svjetske vlade sastaju u okviru Konvencije Ujedinjenih naroda i razgovaraju o donošenju globalnog sporazuma o svjetskim morima koji bi pružio mogućnost da se određena najvrijednija i najugroženija područja zaštite od štetnog ljudskog djelovanja. Ledene skulpture pingvina, kojima se simbolično željelo pokazati na posljedice klimatskih promjena, bile su postavljene ispred Nacionalne i sveučilišne knjižnice, koja je središnje mjesto hrvatskog predsjedanja Europskom unijom. U Greenpeace-u smatraju kako nam ta trenutna situacija pruža priliku za europsko globalno liderstvo.
Od Europske unije očekujemo da bude globalni lider po ovom važnom pitanju, a od Hrvatske, pogotovo koja je zemlja koja eto, živi tako blizu mora i od mora i s morem, da bude europski lider i da ministar vanjskih poslova Grlić Radman osobno ode u New York i da se ova tema prioritizira onako koliko se mora. Oceani mora proizvode 30% kisika koji dišemo, a ujedno su i saveznik u borbi s klimatskim promjenama. Svjestan te važnosti, Greenpeace je pokrenuo jednogodišnju ekspediciju od pola do pola. Naša dva broda su trenutno na Antarktici, radi se o ekspediciji koja traje godinu dana, koja je krenula od Arktika skroz do Antarktika. Dokumentirali smo ljepote oceana, dokumentirali smo posljedice štetnog ljudskog djelovanja. Pomoć i zaštiti oceana i mora možete i vi potpisivanjem peticije. 2,5 milijuna ljudi diljem svijeta već se pridružilo pokretu, prepoznali su važnost ove teme, potpisali su peticiju. Pozivamo i sve vaše gledatelje i slušatelje na stranicama Greenpeace-a, na web stranicama, na Facebook stranicama, na Instagramu. Možete potražiti peticiju, podijelite s prijateljima, podijelite s obitelji, potreban nam je svaki glas. U nastavku vijesti pogledajte i naše ostale priloge. 27-godišnja djevojka u blizini Karlovca pokušala je otrovati 41-godišnjeg muškarca koji je završio u bolnici. Dala mu je nepoznato sredstvo koje sadrži opasni etilen glikol, zbog čega je završio u teškom stanju. Sumnjičuje se da je pokušala ubiti muškarca činom trovanja, stoji u obavijesti policije, a uz kaznenu je prijavu predana pritvorskom nadzorniku te dovedena u Županijsko državno odvjetništvo u Karlovcu. Crne kronike nemanjka ni u Bjelovaru. Tamošnje županijsko državno odvjetništvo pred tamošnjim županijskim sudom podiglo je optužnicu protiv 43-godišnjeg muškarca zbog čak 12 kaznenih djela spolnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta. Na svojim mobitele stoji u optužnici i primio je pohranio fotografiju do 4 snimke s djevojčicama u seksualnim odnosima. Snimke zatim sa svog Facebook profila proslijedio nekolicini muškaraca i sada tek slijedi najgore. Državnoga odvjetništva tereti da je snimao vlastitu kćer potpuno gol. Fotografije je poslao na nekoliko e-mail adresa, no osim što ju je slikao, on ju je i seksualno iskorištavao. Prelazimo na malo ljepše vijesti. Dovoljen je samo klik na proračun u malom na stranicama Zagrebačke županije kako biste saznali proračun te iste županije, kako se on donosi. Koliko su proračunski prihodi i rashodi, odakle dolazi novac te koliko se izdvaja za pojedine projekte u poljoprivredi, gospodarstvu, zdravstvu, školstvu, prometu. Ovo je šesti u nizu proračunu malom kojeg Zagrebačka županija objavilo je s ciljem jednostavnijeg i transparentnijeg uvida u financijsko poslovanje. U Hrvatskom društvu likovnih umjetnika otvorena je izložba Igra sporta i umjetnosti, kojom se najavljuje stalni postav Hrvatskog športskog muzeja. Izložba se sastoji od dva dijela, a razgledati je možete sve do 22. ožujka. Thank you.
Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana suho i djelomično oblačno. Vjetar slab sjeverozapadni, a najviša temperatura zraka oko 8 ili 9 Celzijevih stupnjeva. Tijekom večeri i noći niža. Bioprognoza će i u nastavku dana biti povoljna. Pogledajmo sada i kakav će nam biti prvi dan vikenda. U Zagrebu će se nastaviti suho i pretežno sunčano vrijeme, vjetar uglavnom slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 3 do 1, a najviša dnevna između 7 i 9 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijelog dana biti povoljna. I bilo je to sve u ovim vijestima. Večernji možete pogledati u 21 sat i 5 minuta, a dokumentarni serijal Pobjednici odmah nakon njih. Ostanite i dalje uz program Z1 televizije. Doviđenja i ugodan vikend.